I što je rekao tvoj sugovornik, zaista puno toga lijepog i mudrog i korisnog je rečeno. Hvala ti. A mi ćemo nakon Splita ponovno do Zagreba, do naše Dubravke. Teta Dubravka je odlučila provjeriti što se radi u vrtiću. Da, teta Dubravka, dobro ti jutro još jednom. Je li sve pod kontrolom? Dobro jutro, naravno da je sve pod kontrolom. Došli smo ovdje u dječji vrtić Peter Pan na Kunišćaku. Jedan zapravo od malobrojnih vrtića u našoj zemlji koji ima i Erasmus programe, ali glavni razlog zašto smo ovdje je zapravo da provjerimo što oni ovim jesenskim danima rade. U društvu sam psihologinje, gospođa Durban Marijanović. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa evo, unatoč tome što je došlo hladnije i vlažno vrijeme, mi boravimo jednako dugo s djecom na otvorenom. Učenje na otvorenom je već nekoliko godina u fokusu naših Erasmus Plus projekata i mi smo imali sreću i priliku da vidimo mnoge dobre primjere dobre prakse kod naših partnera u skandinavskim, baltičkim zemljama, bili smo u Velikoj Britaniji i Irskoj. Učenje na otvorenom zapravo više potiče aktivno sudjelovanje djece, istraživanje i povezivanje znanja sa stvarnim životom. A znamo da djeca bolje pamte i bolje uče ono što je povezano s njihovim konkretnim iskustvom. Isto tako, učenje na otvorenom više potiče neku grupnu suradnju, rješavanje problema, jača socijalne vještine, što je zapravo u fokusu obično ranog i predškolskog odgoja. Također, mi ne povezujemo ove vanjske aktivnosti na igralištu samo sa tjelesnim aktivnostima, sa razvojem motorike, već sa glazbenim, likovnim, prirodoslovnim aktivnostima i naravno s ekološkim odgojem i održivim razvojem. Hvala vam lijepo. Evo sada ćemo vezano uz ovaj likovni dio provjeriti što rade vrapčići. S njima je njihova teta, gospođa Milica Konta. Dobro jutro, odgajateljica. Evo, danas smo jednu likovnu aktivnost u sklopu tjedna jeseni preselili vani na boravak na zraku gdje djeca izražavaju svoju kreativnost i domišljatost. Upotrebom ovih raznih prirodnina izrađuju jesenske krune, jesenske slike i izradit će za kraj jedan land art. Evo, vidim da im se jako sviđa, vrlo je živo ovdje. Njih ćemo evo malo kasnije priupitati što rade. Djeca vole biti na otvorenom, zar ne? Jako i to djeluje i smirujuće na njih i potiče njihovu znatiželju, međuvršnjačke pozitivne odnose i zapravo puno bolje i kvalitetnije nego boravak u zatvorenom. Eto, pa nadam se da ćete onda iskoristiti ove toplije dane za ovakve aktivnosti. Djeca, mogu ja malo među vas? Bok, kak se zoveš? Bea. Bea se zoveš. A što imaš to? Imam ja krunicu. Krunicu. A što, od čega si je napravila? Od lišća i od kestena. A hoćeš mi ti reći kako se ti zoveš? Evo, samo se okreni ovako da te svi vide. Kak se zoveš? Kestena kudu. A kak se zoveš? Tena. Hoćeš mi ti reći, ovo ti imaš lijepu krunu. Što si to napravila? Ja se zovem Iva i napravila sam krunu od lišća. Krunu od lišća. A koje ti je omiljeno godišnje doba? Mislim da mi je zima. Zima, evo zima još nije stigla. Djeco, ja ću vas sada prepustiti da i dalje radite. Molim. Ja sam stavio kestene i lišće. Kestene i lišće, super. Jako ste kreativni ovdje u vrtiću. Evo, okrenite se sada svi prema kameri da vas svi vide. Okrenite se. Hoćete pozdraviti naše gledatelje? Hoćemo im mahati. Evo, pozdrav od vrapčića. Pozdravi vrapčićima. Med, bili su svi slatki kao med.